Koliko treba biti vizionar, koliko treba gledati unaprijed, govori najbolje to što je obitelj Žužić i sam Vjeko pokrenuli su zaštitu krčkog pršuta 2010. kad Hrvatska nije bila u Europskoj uniji. Znači 1.7.2013. ušli smo u Europsku uniju, a već je zaštita bila definirana, skoro gotova. I zato je taj pršut i mogao biti prvi zaštićeni proizvod. I u tom pršutu, kako je Nedo lijepo govorio u početku, zaista ima nataloženih obiteljskih vrijednosti, nataloženog marljivog rada kroz puno generacija. To je ono što je ovu obitelj održalo i upravo ta ljubav prema proizvodu, ljubav prema tome što su naslijedili, doprinijela je da i danas je krčki pršut, evo po ovom natjecanju u Zagrebu, najbolji hrvatski pršut. Još uvijek ga nema dovoljno. Svi mi voljeli bi da tog pršuta ima puno više tisuća od ovih 1.500 ili ne znam koliko se u kući krčkog pršuta godišnje proizvede. Nadam se da će i ta vremena doći, ali taj pršut zaista zaslužuje ne samo da bude na svakom krčkom stolu, na svakom ugostiteljskom stolu, nego i puno šire. Meni je jako drago da danas u ime grada Krka mogu gospodinu Vjekoslavu Žužiću uručiti jedno lijepo priznanje. Uručiti grb grada Krka za zasluge u proizvodnji, u poticanju svog OPG-a, u razvoju krčkog pršuta kao najboljeg zaštićenog proizvoda u Republici Hrvatskoj. Evo, lijepo mogu. Možda ako nije problem. Može, kako, ispred mene.